ali novi zakon je trebao biti puno bolji. On, rekao bi da on podreguliran, a ta podreguliranost ima jednu vrlo nezgodnu implikaciju na sveučilišni život, jer daje ministru više ovlasti nego što bi to bilo racionalno i vladi. To, rekao bih da to nije toliko problem autonomije sveučilišta koliko je to problem učinkovitosti zakonskog teksta, nejasnoća koje se javljaju, kontradikcija i tome slično. Dakle, za kontakt telefonskom sa ljudima iz ministarstva nam je rečeno da to nije problem, da naravno da će se prava znanstvenika i nastavnika regulirati zakonom o radu. Ali piše drugačije. I već smo više puta susretali to tumačenje po kojem ono što ljudi iz ministarstva, ministar, državni tajnik i drugi, zagovaraju i što govore, ne piše u tekstu zakona. I mi nismo imali priliku da tu priču razjasnimo. Iako smo bili partner. I iako ne bi bilo korektno ne reći da je dobar dio naših primjedbi i usvojen, jedan veliki dio naših primjedbi je usvojen, što samo pokazuje koliko je socijalni dijalog i partnerski odnos koristan društvu u cjelini, ne ministarstvu, već koristan je društvu u cjelini jer smo neke stvari spriječili. Ja ću ovdje uzeti kao ilustraciju toga samo jedan primjer. Asistentima je bio mladim ljudima je bio predviđen prekarni radni odnos. To jest to da mogu biti zapošljavani na godinu, dvije, tri, sa na određeno vrijeme. Mi smo na to upozoravali nekoliko puta i ljetos na kraju smo uspjeli uvjeriti ljude u ministarstvu da je to pogubno za te mlade ljude, za sustav visokog obrazovanja, pa i za zemlju u cjelini je najkvalitetniji mladi ljudi ako takvu nesigurnost imaju u tim godinama života kad se trebaju zasnovati svoj život, ako imaju tu razinu nesigurnosti da će ti ljudi otići iz inozemstva i da mala zemlja treba stvoriti jedan razuman, sigurni položaj asistentima.